Zaklada je osnovana prije 2 godine. Nakon iznenadne smrti moga sina Dina. Dino je volio fiziku, elektroniku, ali je uživao je i u glazbu. Svirao je klavir. Ponuđene su zato 2 vrhunske stipendije. Jedna za studente elektrotehničkih fakulteta te jedna za studente umjetničkih glazbenih akademija. Na taj način zaklada i ove godine pomaže 2 nadarena studenta kojima će stipendije biti uručene u nedjelju na smotri. Jednom od klaviristica ili pijanistica ili pijanista koji su se natjecali za vrhunsku stipendiju, želim naglasiti da je inače natječaj međunarodnog značenja, a jedna stipendija kao tradicionalno se već dodjeljuje studentu na Fakultetu za tehničke znanosti koji je već odslušao 7. semestar i mora se raditi o talentiranom studentu. Osim financijske potpore, u zakladi su odlučili ove godine po prvi puta mlade glazbenike okupiti i na smotri. Učestvovati će učenici osnovnih i srednjih glazbenih škola iz Istarske županije i iz United World College of the Adriatic iz Duina. Natjecat će se u 3 kategorije, a pobjednik će u svakoj biti nagrađen s 1000 kuna. Nastupit će i ugledni gosti. Violinistu Juri Revića, koji iako mlad, to je on vrlo talentirani violinist svjetskog glasa, ja mislim da nema koncertne dvorane u svijetu, počeš od New Yorka pa dalje, gdje nije učestvovao, a također u pratnji pijanistice Mate Leko. Smotra mladih pijanista održava se ove nedjelje u Rovinjskom multimedijalnom centru od 11 sati.